tvrđavu i napravio je na vrlo nespecifičan način. Ovo je jedna vojna utvrda, a izgrađena u stilu visoke renesanse. Tu su se odjelovali u najvrijednijim dijelovima kao ovom renesansnom ulaznom portalu, majstor Dujam iz Splita, Frane Dismanić i Šibenika. Ovdje se nalazimo u glavnoj ulaznoj dvorani koja je uvijek bila ulazna dvorana, međutim, postoji tajni kopneni ulaz, evo već dvije godine tražimo, kopamo, nikako ga ne možemo naći. Evo najbolja situacija, kako je naša kuća vrlo fantastična. Znači, ovo je jedna zapravo arhitektonska inovacija, prvi put u Europi, San Michele je tako napravio. Znači, trokutasti prozor, postoji u Italiji, u Europi ga baš i nema. Ovo je taj prostor na koncert, onaj divasti oblik, torion, stvarno veličanstve. Svoje vremeno San Michele je bio jako kritiziran zbog njega, zbog onih sudova koji traže stabilnost priko topovskih udaraca, međutim, ova država nikad nije napadnuta. Postoji samo jedna anegdota da je tu sad s krajno otvorenog mora prišla španjolska vlota, da je tog voda ovdje od jezera kod poslika otvorena za vatna, samo jedan put opalio, ali je topovska kugla pala svega par metara u more, jer ko se je drveno topovske postoje raspalo opalio. Tako da je zapravo vlada problem svih problema, a ona je bila dovoljno interesna i zastrašujuća, tako da je to nije u principu napala. Ili kriminalci, ovdje su bili politički zatvorenici, ljudi koji su mislili glasno. Ivo Vojnović, Hrvatski pisac moderne za početak stoljeća, ovdje je također kraljev da je Jugoslava istrpala ovdje. Tako eto, kako ljudski um bude kreativan kad je morbidno u pitanju. I još jedan primjer, ljudi koji putuju po utvrdama dobro to ostaju.